kao što je rekao i kolega Fuchs, dakle mi temeljito analiziramo sve prijedloge koji su stigli i u resore i u ministarstvo rada kao koordinator. Mi danas popodne imamo još jedan završni sastanak, dakle, i sa predsjednikom vlade i sa ministrom financija, gdje ćemo vidjeti, dakle, što je realno, što je moguće. Ne mogu očekivati sasvim sigurno, dakle, svih 11 reprezentativnih sindikata iz javnih službi umanjite preporuku i njih dostavio prijedlog, da će svi njihovi prijedlozi biti uvaženi. Sa ovim novim koeficijentima, dakle, koji su rezultat pozitivne gospodarske slike i prilike da vlada svojim jednostranim činom donošenja uredbe poveća plaće za svih 244.000 službenika, odgovor je, dakle, svima onima koji po prvi put pokreću sindikalne akcije u trenutku kada vlada povećava plaće. Mi sasvim sigurno, dakle, ćemo sagledati još jedan put što je to ključno u resoru zdravstva, kako za liječnike, tako i za ostale djelatnike, kao što ćemo sagledati u drugim resorima i danas onda popodne, dakle, definirati koja je zapravo, od koje je zapravo odgovor vlade na sve ova pristigla mišljenja za koeficijente. Naravno, ponovit ću još jedan put, dakle, da ovi tekstovi uredbe, dakle, javne službe, osim školstva, tu su naravno i svi djelatnici socijalne skrbi, dakle, kulture i zdravstva. I ono što moramo, dakle, ponoviti, nakon kontinuiranog povećanja osnovice, 40% mandata ove vlade, za razliku od onih ranijih godina kada je osnovica bila zamrznuta, došli su na red koeficijenti. Bilo je zanimljivo, naravno, promatrati i određene predstavnike političkih opozicijskih stranaka na ovom prosvjedu koji je bio na Markovom trgu, isti oni koji su bili čak zaduženi za taj resor, a u svom mandatu nisu upravo ni za učitelje, ni za medicinske sestre, socijalne radnike, asistente, bilo koje druge javne službenike učinili išta. Na ovaj način dolazimo do rekordnog povećanja plaća u javnom sektoru i rekli smo, dakle, u prosjeku 35% za državne, više od 25% za javno, ukoliko uspoređujemo ožujak 23. ožujak 24. godine. I ono što imam potrebu, dakle, zakazati ovim izmjenama i zakona, donošenjem novih uredbi, socijalni dijalog ne staje. Ovo nije zacementiran sustav koji će biti u Hrvatskoj na snazi sljedećih 20 godina, nego sustav koji ovim novim zakonom smo definirali i novim uredbama predviđeno je i da se sastaje i sjednice održava, dakle, povjerenstvo za praćenje sustava plaća. To znači da će to vijeće imati ulogu analizirati i ove nove uredbe koje će biti donesene, koji će propitivati ne za sljedećih 20 godina, nego na godišnjoj razini što to treba dodatno u samoj uredbi, dakle, mijenjati, a samim time, s obzirom da smo i u procesu izrade novog temeljnog kolektivnog ugovora, dodatka kolektivnog ugovora i granskih kolektivnih ugovora, da i u tom dijelu, dakle, prostora za socijalni dijalog postoji.